Mještanima mjesnih zajednica Baljkovica, Zasok i Nezuk, koji pripadaju općini Sapna, spajanjem asfaltiranom dionicom puta sa mjesnom zajednicom Zukići, sada će biti olakšan i ubrzan dolazak do Kalesije. Od mjesne zajednice Baljkovica do Kalesije put je skraćen za 16 km. Postavljanjem novog asfalta na ovom putnom pravcu olakšana je i putna komunikacija građanima koji svakodnevno saobraćaju ovom dionicom. Put odavno na neki način radimo na tome da se on uradi i da se završi. Istina, mi smo sada dio puta uradili, ostaje još jedan manji dio da se asfaltira. Put je urađen u dužini od 600 metara. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, odnosno vlada Tuzlanskog kantona je finansirala sa 49.000 maraka, a federalno ministarstvo sa 108.000 maraka. Put se radio neke dvije sedmice ukupno, sa izvođačom radova smo zadovoljni, mislimo da je put jako dobro urađen i kvalitetan. Skrati se put i za Sapnu i ljudi koji žive u Nezuku žive, a rade u Tuzli ili Kalesi, idu ovim putem, koriste ga za put na posao. Inače tu ovdje neke između 600 i 700 stanovnika na neki način iz ove tri mjesne zajednice, uzimajući u obzir i mjesnu zajednicu Baljkovca koja ima i dijelom i srpskog stanovništva koji koriste ovu putnu komunikaciju zato što im je bolje i bliže, koristeći je znači preko Memića pa dolaze do mjesne zajednice, stvari do svojih kuća u srpskoj Baljkovci. S obzirom da mjesna zajednica Zukići već dugo ima problem snabdijevanja pitkom vodom stanovništva, radi se i na izgradnju primarne vodovodne mreže. Izgradnjom ovog vodovoda oko 100 domaćinstava u Zukićima će imati pitku vodu. Ahmetović je izdvojio još nekoliko projekata koji su od velikog značaja za povratnike mjesne zajednice Zukići. Od velikog značaja projekat vodosnadbijevanja gdje je Visinska zona, odnosno i dio mjesne zajednice pored puta Sapna Kalesija nema pitku vodu, tako da možete vidjeti dole pored puta da se radi uveliko vodosnadbijevanje mjesne zajednice. Zatim prošli se dole pored puta, imamo isto gdje moram se zahvaliti ministru za rad i socijalnu politiku koji je izdvojio sredstva za sanaciju i rekonstrukciju puta gdje je propao. Isto tako klizište koje je ministarstvo federalno dalo, oko 160.000, isto u fazi projektne dokumentacije urađen, odnosno tender je raspisan, očekuje se radovi i tu. Ja moram još jednom istaći zahvalnost veliku da dam od strane mjesne zajednice i u ime građana mjesne zajednice Zukići i federalnom ministru gospodinu Edinu Ramiću, ministru za rad, socijalnu politiku gospodinu Mirsadu Muhamedbegoviću za ovaj projekat koji je sada urađen i nadam se da ćemo nastaviti daljnju saradnju. Tako isto da moram se zahvaliti i načelniku opštine Kalesije gospodinu Sadu Đavću i njihovim saradnicima. Narod odlazi zbog te infrastrukture koje mi nismo imali, ona je zaista nikakvu do sada, međutim ljudi su prepoznali i vidjeli da je zaista ugroženo stanovništvo bilo po pitanju pitke vode, tako da od strane federalnog ministra i načelnika i vlade Tuzlanskog kantona izdvojeno oko 500.000 maraka da se napravi vodovod, odnosno da imamo pitku vodu. Svrha ovakvih infrastrukturnih projekata je unaprijeđena i sigurna komunikacija građana, ali i lakši način za stvaranje boljih uslova za razvoj lokalnih zajednica. Dionicu puta mjesna zajednica Zukići, mjesna zajednica Baljkovica koriste i učesnici Marša mira, pa će sigurno pješački pohod biti olakšan i siguran.